sve blokira Davor Filipović. Ko vas napada i zašto? Pa hvala vam na to pitanju. Mogli ste vidjeti da je protekla tri tjedna jedan udar u medijima prema meni, mom ministarstvu, mojim suradnicima, gdje se govori da blokiramo prodaju Petrokemije, gdje se, sad više ne znam koliko je toga napisano, šta se sve nama ne imputira, da ćemo upropastiti HEP, da će sve propasti. Još nisam jedino vidio naslov da kočim, ako negdje stane neki tramvaj u Zagrebu, da sam ga ja zakočio. Međutim, jasno je da postoje određene interesne skupine kojima baš i ne odgovara ono što radim osobno i što se radi u ministarstvu. Primjerice, dotaknut ću se Petrokemije jer sam ukarakteriziran zajedno sa svojim glavnim savjetnikom Lovrinčevićem kao netko tko, eto, tobože ne da da se to napravi i želi uništiti Petrokemiju. Istina je sljedeća. Naime, ono što cijelo vrijeme zagovaram, to je nastavak proizvodnje u Petrokemiji i zadržavanje radnika. Da bi nastavili s proizvodnjom, da bi zadržali radnike, morate ulagati u modernizaciju, jer bez ulaganja u modernizaciju u konačnici nema ni proizvodnje. To je ono što tražim, to je ono na čemu inzistiram i također vodim računa o tome da Hrvatska, da Republika Hrvatska ne bude u lošijem pravnom položaju kada dođu novi investitori nego što je to bila. To, da pojednostavim, znači da ne može Republiku Hrvatsku tužiti netko za ono što mu padne na pamet. Prema tome, to je nešto što radimo cijelo vrijeme u ovom procesu. Ide to u dobrom smjeru, vjerujem da ćemo vrlo brzo imati dogovor. Prema tome, to je što se tiče Petrokemije. Što se tiče HEP-a, vidite da stvari funkcioniraju na najbolji mogući način, da idemo u smjeru i dokapitalizacije dioničarskog zajma. Kada govorimo o obnovljivim izvorima energije, ja sam tu 11 mjeseci. To je još jedan problem koji sam naslijedio i to je nešto na čemu ću sigurno raditi u razdoblju koje je ispred nas, gdje ću inzistirati da se donose određeni propisi, da se ubrzaju određene procedure i vrlo brzo možete očekivati rezultate u tom kontekstu. Sve što radim, radim u suglasju s premijerom.